Dobar dan, dragi gledatelji. Evo, nalazim se u Memphisu, dakle u downtown, u osnovnoj školi. Tu će se danas održati blues sat I za mene su, evo, učitelj u blues satu vođeni sa Tazom, slavnim tu američkim bluzerom I sa njegovim prijateljima I tu su učiteljice I uskoro će doći djeca. Nažalost, ne smijemo snimati djecu za vrijeme blues sata, to je trebalo dogovoriti puno prije I ponosan sam što ću ja zajedno s njima sudjelovati u tom satu I baš mi je velika čast biti tu u osnovnoj školi, krasna škola, djeca su predivna, profesori su odlični I žao mi je što nećete to moći vidjeti, ali vjerujte mi. Cool! Okay. You were in the newspaper from being at the blues in the school yesterday, and so you're in our local paper today. A picture what is the name of the paper? The Commercial Appeal. The Commercial Appeal. Yeah, commercial appeal. Be sure to pick one up. Yeah, yay, thank boys. You! Opet Blues City kafeu. Kako su rebaca? Evo, svi se naručili skoro rebaca, ima tamo krivaca, njihovo nacionalno jelo I njihova nacionalna, to je Memfiška novina. Commercial Appeal. Zeznuta za čitanje, puno nekih odlistaka, ali u jednom od njih, evo, ovdje piše Learning the Blues. Članak o učerašnjem satu bluza I evo, Memfiške novine, učitelj bluz harmonike iz Hrvatske uči ravnateljicu škole kako se svira usta harmonika.